dakle, iz kojeg dijela BiH? Ili iz Banja Luke, Mostara ili Sarajeva? Dakle, to je sustav koji ne funkcionira. Dakle, čovjek koji je danas odavde otišao, ne znam kako se zove, je to napravio u dogovoru s nekim, s jednom od triju strana, ne sa svima. Dakle, to mu sigurno ne bi odobrila ni Hrvatska, ni srpska strana. Naime, te strane u BiH zaista postoje. To što mi funkcioniramo kao građanska država, hrvatskog naroda, ali građanska država, u kojoj su prava manjina, pa i onih koji uopće ne predstavljaju manjine, nego paradiraju već 20 godina, zaštićena kao nigdje u Europi, to je druga stvar, to je nama na ponos. Ali Bosna tako ne može funkcionirati. Je li to opasnije od okolnosti u kojima ste svedobno posjetili Mostar kao premijer? Sjećate se tih okolnosti? Znate ko je tad bio član predsjedništva? Upravo je postajao Čović. Dakle, to je bio kraj drugog sramotnog mandata Željka Komšića, koji se, hvala ti Bože, nije više mogao kandidirati. I taj posjet i mnogi drugi su prošli jako dobro. Jako dobro, bez te. Ja sam išao u Mostar u veljači, februaru 2014. Nakon onog paleža divljačkog koji je prikazan kao demokratske. Ja sam i prije toga bio u Mostaru. Dakle, nekoliko puta sam bio. Prvi put sam bio već u prvoj godini mandata. Ne znam koliko puta sam bio, ali tada, 14. sam otišao zato što su ljudi bili izloženi smrtnoj opasnosti. Znate ko ih je zaštitio? Niko. Ni Karamarko nije došao dolje.